Kardinal Richelieu. Je li ime doktore tu? Izbori se 2011. Večerašnje sučeljavanje o gospodarskim temama na Radiju 101 organizira Akademija za politički razvoj, a možete ga pratiti na T-portalu. Naši gosti su Domagoj Milošević HDZ, Dragan Kovačević Kukuriku koalicija, Josip Budimir HSLS i Ljubo Jurčić Hrvatska ekonomska inicijativa. Dobro večer svima. S nama je publika, njih 20-ak od kojih očekujemo pitanja, a koji vjerujem misle da je rezultat izbora još uvijek neizvjesniji nego rezultat večerašnje nogometne utakmice u Madridu. Dakle, gospodarska slika Hrvatske nije bajna i o njoj je više manje sve rečeno, ukratko bilo oko 300.000 nezaposlenih, 20 do 30.000 ljudi radi bez plaće, nelikvidnost je oko 40 milijarda kuna, vanjski dug je oko 40 milijardi eura, BDP će biti skromnih 0,5%. Kako i priliči u predizborno vrijeme, svi obećavaju obilje. A da se i ova emisija ne bi pretvorila u Grumpovu maksimu, bolje biti zdrav i bogat nego bolestan i siromašan, pokušat ću na konkretnim primjerima približiti slušateljima vaš program. Dakle, događaj tjedna bar za zagrebačku sredinu je Zračna luka Pleso, u iščekivanju investitora planira se štrajk. Treba li udovoljiti zahtjevima sindikata i tako riskirati da nas potencijalni investitor odbije? Gospodine Milošević, ko je u pravu? Dobar večer još jednom. Dakle, pa evo, očekujemo, zapravo smo razriješili problem u okviru onog što jest zamišljeno i natječajnom dokumentacijom, dakle samim tenderom i procedurom koja sad već traje mjesecima u dva koraka i danas evo je postignut upravo dogovora sa sindikatom Zračne luke Zagreb, a naravno sam natječaj ide dalje. Ono što je važno za reći, naravno u ovom slučaju reputacija naše države je bitna, dakle to je natječaj koji je zaista važan ne samo kao investicijski projekt naravno u glavnom gradu države, nego puno šire od toga, dakle na tome se testira i naša spremnost i transparentnost cijele procedure. U drugom krugu, dakle imamo potencijalnih 6 ponuđača, zaista sve svjetski i poznata i priznate, dakle konzorciji, budući da zapravo u svakom tom kod ponuđača imamo 2 do 3 ponuđača koji čine konzorcij i očekujemo više ponuda. 12. prosinac je rok za predaju tih ponuda. Gospodine Budimir, može li se s postojećim zakonom o radu i s tolikim uvažavanjem sindikata i kolektivnih prava očekivati ozbiljnije investiranje u Hrvatsku? To je jedan od razloga zbog kojih ne možemo očekivati. Prije svega zbog toga što hrvatsko radno zakonodavstvo je jedno od najrigidnijih u Europi i mi živimo u iluziji da se sa rigidnim odredbama radnog zakonodavstva može osigurati radno mjesto. Radno mjesto štiti produktivnost i konkurentska sposobnost nacionalne ekonomije pa i gospodarskih subjekata, a nikako ovakve odredbe koje danas postoje. One štite ili privilegirane skupine radnika koje rade za državu ili u državnim poduzećima i one koji zapravo nisu ozbiljno ugroženi na tržištu rada, znači koji nisu u konkurenciji. A ovakav pristup zapravo dovodi do toga da poduzeća odlaze kompletno sa tržišta, pa onda i ljudi koji bi mogli ostati u svijetu rada završavaju na burzi, a ne samo oni koji su eventualno višak ili oni koji nisu kvalitetni u izvršavanju svojih radnih obveza. Ako sam vas dobro razumio, vi mislite da poduzetnici štite radnike, a sindikat ne radnike? Pa ne, to je možda malo pojednostavljeno reći, ali suštinski mislimo da ovaj zakon je namijenjen zaštiti neradnika, ne radnika. Radnika ne treba toliko štititi, jer svaki poduzetnik se plaši da mu dobar radnik ne ode, jer je teško naći i obučiti do kvalitetnog radnika, tako da njih zapravo ne treba štititi i pod krinkom zaštita rada ovdje se štiti nerad prije svega. Gospodine Kovačeviću, jeste vi toliki optimist kao potpredsjednik Vlade za investicije, gospodin Milošević, da će zapravo sve biti završeno, da će se završiti na najbolji mogući način oko Zračne luke Pleso? Tamo postoji 2000 ljudi koji u ovom trenutku rade, sve procjene govore da ih je zapravo bilo i 1000 previše. To može biti uvijek dvojaka stvar. Prije svega, koncesiju kad nekome dajete, onda to znači da ne znate sami nečim upravljati. To je osnovna stvar. Ili nemate dovoljno kapitala, što može biti druga stvar. Ali ako smo se odlučili za takvu jedan koncept, odnosno vlada se odlučila, ja mislim da ta vlada ipak neće ni stići napraviti to, jer je tehnički to nemoguće napraviti kroz ovih još, što njima preostalo još 15 dana biti na čelu ove zemlje, da će sljedeća vlada morati proces kvalitetnije nastaviti. Mi jednostavno ne smijemo dozvoliti da imamo ovakvu
zračnu luku koja je, kad dođete recimo iz Londona ili iz neke, ajmo reći normalni, izgledate kao da sletite u neke kukuruzište. Dakle, u svakom slučaju mi na tome segmentu moramo djelovati, ali zaštita radnika također mora biti ugrađena u takav jedan segment, jer mi ne možemo napraviti što je pokušaja bilo da... Ako koncesija nije rješenje, što je rješenje? Uvijek za svaku državu bi bilo dobro kad bi svojim vlastitim kapacitetima rješavala. To je kao da me pitate da li je dobro imati deficit u proračunu. Dakle, bilo bi dobro da imate suficit. Ali kad ga nemate, onda morate posuditi novac jer živite iznad svojih mogućnosti. Tako vam i sa koncesijom. Ali koncesijski proces će se nastaviti, on će ići sigurno prema kvalitetnom koncesionaru koji mora ugraditi komponentu zaštite određenih radničkih prava. Kakva je praksa u svijetu? Da, je li nekakva strahovita sramota dati glavni aerodrom u koncesiju? Pa naravno da nije sramota. Dakle, prije svega, da li je to stvar nacionalnog ponosa ili tržišnog Pa prije svega ja moram odgovoriti gospodinu Kovačeviću koji očito je posve siguran da je Kukuriku pobjedio i još jednom prilikom i ovom prilikom pred svima nama ovdje zapravo pokazuje koliko nikad nismo čuli zapravo konkretan odgovor niti na jedno pitanje. Dakle, ako ne znam je li netko iz publike danas razumio zapravo što je u ovom slučaju mišljenje Kukuriku koalicije. Moje je bilo jednostavno i jasno. Dakle, mi s obzirom da, evo samo da završim, dakle, s obzirom neki dan gospodin Čačić govori o koncesiji na autoceste, a sad nismo uspjeli čuti niti koje vrijede milijarde eura, zaista, pa onda još u to sve skupa upetljaju i mirovinske fondove naše, dakle, što mislim da je potpuno neprimjereno, mogli bi o tome zaista dugo diskutirati, međutim u ovom slučaju nismo čuli šta je sad njihov stav, koncesija, zračna luka Zagreb. Da li koncesiju na zračnu luku Pleso, da ili ne, odgovorite. Da, pa ja sam rekao, što se tiče tog, samo da mogu samo ispraviti, dakle, kolega Milošević, dakle, onda ne sluša, ja njega nisam razumio šta on htio reći. Dakle, da, ali pod određenim uvjetima, pod određenim nedogovornom nekom dijelu gdje mijenja se direktor te zračne luke da bi se namještali određene poslovi kako su oni skloni sa takvim stvarima, dakle, pod transparentnim, jasnim uvjetima, ali sigurno bi volio da tu zračnu luku znamo mi na pametniji način voditi, da vode određene hrvatske kompanije. Ako nisu to u stanju, onda mora dati koncesiju, dati nekom pametnijem koji to zna i koji će sigurno ubrati određenu dobit, profit iz tog našeg resursa. Gospodine Jučiću, ima li koncesije alternative kad je u pitanju zračna luka Pleso? Ima i nema, ali ja bih prvo rekao da li ima ili nema? Naravno da ima koncesija. Samo kad gledate, ja ne znam kako je projekt priklopljen. Ovdje se ne radi o koncesiji, ne koncesiji, nego se radi o prometu u zračnoj luci, da li će prometa biti ili neće biti. Ako ostane ovaj promet koji je sada promet, onda koncesiju neće nitko uzeti. A u tom slučaju ako ostane ovaj promet, ako koncesionar ne dovede tehničko slijetanje i tako dalje, što ja malo vjerujem, onda će država koju nekim drugim koncesijama morat mu kompenzirati, de facto će to biti izgradnja na kredit koji će plaćati Hrvatska država. Sjetite se samo Istarskog Ipsilona gdje je dato koncesiju, pa su joj trebali naplaćivati cestarinu, pa iz cestarine se nisu mogli naplatiti, pa je država mora to kompenzirati. Znači, ako nema prometa, to je jasna stvar. Koncesija se ne isplati. Ali sada počnemo priču o kokoši i jajetu. Dakle, prometa sada nema, varijanta je. Ako imamo koncesiju, imat ćemo i promet. Imate zakon, to je u slijetanju, preljetanju, nadljetanju i tako dalje. Tako je nastao Dubai koji je uzeo nekom drugome, ali to se radilo godinama i stoljećima. Ima je takav geografski ili zemljopisni položaj, tako su letovi bili po 5-10 sati iz Europe i ovdje. Vjerovatno to koncesionar procjenjuje. Ako misli da to pretvori kao što je do sad bilo javno-privatno partnerstvo, gdje je de facto privatni partner bio kreditor uz velike kamate, pa pogledajte ove sve naše javne privatne. Ako je to takva koncesija, onda bolje to ne radi. Mi ne moramo imati luku koja će izgledati lijepo da lijepo izgleda, mi moramo imati praktičnu luku. Ako se ne možemo napraviti zračnu luku, ako ne možemo iz opravdanih razloga zbog prometa i tako dalje, zbog prihoda napraviti sa grandioznu luku. Ali ovo što se tiče, ja sam bio po svijetu gdje su de facto luke iz praktičnih razloga izgledaju isto kao na divljen zapad. Imate stalno jednu dugačku nisku zgradu, imate pristanište recimo u Cancunu, gdje imate, ne znam, stajanku vjerojatno za 100 aviona i svaki avion kad sleti dođe pred svoje kioski, ljudi tamo iziđu i tamo je to veliko. Prije nego dam riječ gospodinu Miloševiću, bojim se da je u pitanju ovdje nešto drugo. Kažem, na početku ove emisije sam htio reći da bi htio da naši slušatelji i publika tu i publika preko te portala iz konkretnih primjera prepoznaje vaš program. Dakle, ovdje se radi o očuvanju postojećih interesa, dakle 2000 ljudi je tamo zaposleno, koje u nekoj varijanti koncesionara ostaju bez posla njih
1000. Da li štititi njihov interes ili štititi interes... Evo, ako ja mogu završiti, bilo je to prvo pitanje. Zapravo, ako mi idemo kuda idemo, onda moramo napraviti taj put. Ako je tamo tehnički, tehnološki 2000 ljudi višak, onda je, ili 1000 ljudi višak, onda su ti ljudi višak. I nije rješenje u Zagrebu u zračnoj luci, nego je rješenje u kreiranju radnih mjesta u drugim sektorima gospodarstva koje će prihvatiti te ljude. Ne možete vi ni državu, ni domaćeg, ni stranog investitora siliti da zadrži onoliki broj ljudi koji mu ne treba. To zapravo ekonomiju gura prema dolje. Ali to nije odgovornost zračne luke, nego čitave ekonomske politike. Bilo bi dobro da kad raspravljamo o konkretnom projektu da smo onda da i raspolažemo osnovnim informacijama. Dakle, 30-godišnji koncesijski ugovor, 5 godina poštivanje kolektivnog ugovora za koncesionara. Jasno je već sada da su to ozbiljne tvrtke stavile u svoje kalkulacije, prema tome to nije klasična komercijalna djelatnost, dakle tu nemate klasičnu konkurenciju kako imate u masu ostalih gospodarskih sektora, prema tome specifičan je položaj Zračne luke Zagreb. Očekivanja su od koncesionara koji da najbolju ponudu sasvim jednostavna, jasna, transparentna procedura sa jasnim natječajnim parametrima što treba zadovoljiti s jedne strane i s druge strane što odlučuje na kraju o pobjedniku. I, dakle, tu u ovom slučaju cilj je sa današnjih 2 milijuna putnika doći na 5 milijuna putnika u roku od sljedećih 5 do 10 godina. Jasno je da svatko kad ulaže želi podići razinu efikasnosti, međutim jednostavno očekujemo prvo rast općenito gospodarske aktivnosti u Hrvatskoj i radimo na tome. Očekujemo daljnji rast turizma, prema tome jasno je da su dosegljive ove brojke koje smo stavili i u plan i naravno zbog toga očekujemo da koncesionar zadrži zaposlene i njihova prava. Da, o koncesiji ćemo kasnije. Evo, gospodine Budimir, samo da vam kažem, imate drugi primjer da elaborirate. Slučaj Dioki u Zagrebu. Dakle, tvrtka je pred stečajem. 1200 ljudi zapošljava. Intervenirati, spasiti ili prepustiti tržišnim zakonitostima, odnosno mogućnosti gašenja. Mogu samo jednu rečenicu zračnoj luci, jer svi su se referirali, jedino ja nisam. Znači, ja sam jedini protiv koncesije, a Zračna luka je pozitivno poslovala, ima zaliha likvidnosnih sredstava, mogla je koristiti to kao za pokretanje, angažiranje financijske poluge i da uz pomoć malo suvlasnika grada Zagreba i Republike Hrvatske isfinancira jedan razuman projekt izgradnje novog putničkog terminala bez perverzija kakve su napravljene u ovoj projektnoj dokumentaciji i mogla se normalno raditi da ostane u našim rukama. Mi smo protiv toga da prirodni monopoli i ono tamo gdje nije moguće konkurenciju raditi da država prepušta privatnim koncesionarima. Privatni monopol od Diokiju spašavao bi ga. Ako je na koji način? Ovako, prvo bi napravili jednu feasibility studiju koja bi kazala da li se ta djelatnost uopće može profitabilno raditi na ovim prostorima s obzirom na porijeklo sirovina i na kretanja cijena na tržištu tih roba, budući se radi o burzovnim robama. Ako se pokaže da ona ima perspektivu, onda bi država svojim potraživanjem zajedno sa javnim poduzećima trebala to koncentrirati, ući u vlasničku strukturu i tražiti strateškog partnera, jer mislimo da komercijalnim, znači tržišno orijentiranim projektima ne treba se baviti država nego poduzetnici. Dioki, što učiniti? 1200 ljudi može ostati. Kako? Na način... Čim novcima i zašto? Jednostavno Dioki morate spasiti iz nekoliko razloga. Prvenstveno jedan od razloga ekološki. Što možete doći do određene kalvarije. Dakle, samog Diokija koji niko ne uzima kao svoju jedno značajnu odrednicu. Druga stvar, to je jednostavno ovo što je kolega Budimir govorio, burzovna roba koja sigurno u ovom trenutku ima svoje i tržište i svoju budućnost. Tamo jednostavno problem je vlasničkog upravljanja, menadžmenta koji se jednostavno u samim transakcijama, pa imamo danas i fondove gospodarske suradnje, kako smo je nazvali, i oni dijelom trebaju ulaziti u takve projekte, dignuti to poduzeće i poslije ga prodati. Dakle, vi ste rekli spasiti. Kojim novcem? Da li bi to bilo iz državnog proračuna? Ne, sad sam rekao, imate fondove gospodarske suradnje, imate niz investitora koji su vezani za državu. Mi smo napravili fondove gospodarske suradnje baš za takve projekte koji treba ulaziti u Dioki, staviti novi menadžment, staviti na noge firmu, poslije toga i prodati. Vrlo jednostavno. Gospodine Miloševiću, u vladi ste, prije ove emisije su mi ljudi upravo htjeli da vas zamolim da pitam, da li ste svjesni situacije u Diokiju, ne samo u ekonomskom smislu, nego upravo u ovom ekološkom. Ukoliko INA i ukoliko HEP i dalje ustraju na tome da na embargu energije, odnosno energenata, postrojenjima u Krku prijeti doslovce ekološka katastrofa. Može se otići k vragu.
Vjerojatno da ste upoznati s tim. Naravno da smo upoznati i naravno da radimo upravo na pronalaženju rješenja. Dioki treba gledati... tamo se ne čuva sveta vodica, nego opasne tvari. Dioki treba gledati kroz 3 segmenta. Prvi segment su udjeli u nečem što je novi list s jedne strane i s druge strane zemljište koje nije nužno za njihovu proizvodnju. Rekli bi to hrvatski non-core assets ili ti nešto što nisu sredstva nužna za osnovnu proizvodnju. Drugi segment je proizvodnja na Krku koja zapravo nije dovršena. Kolege su rekli zapravo lošim upravljanjem i svim ovim što je bilo vezano uz Dioki i vlasnika zapravo je Dioki doveden u novu situaciju. Dakle, otprilike 30 milijuna eura treba još uložiti da bi se završio proizvodni proces na Krku i na kraju dana zapravo vidjeti što napraviti sa lokacijom u Zagrebu. Cilj je naravno s jedne strane održati proizvodnju, zadržati radna mjesta, ali s druge strane treba uzeti također u obzir da je otprilike preko 95% te proizvodnje za izvoz. Ono što jest problem, a to je sirovina za proizvodni proces. Postoji više zainteresiranih stranih ulagača i za LNG terminal na otoku Krku. Govorimo o investiciji otprilike u prvoj fazi 500 milijuna eura, kasnije milijardu eura na toj lokaciji. Dakle, to zemljište je definitivno vrijedno i već su poslane nekoliko pisma namjere nakon našeg, dakle, vladinog međunarodnog investicijskog foruma upravo za taj projekt. Trenutno razgovaramo sa nekih od tih ulagača, dakle, koji bi, naravno, prije svega u razgovoru s kreditorima. Trebate uzeti u obzir kad govorimo o Diokiju, da Diokijom trenutno zapravo izravno upravljaju njegovi kreditori. U manjem dijelu je to samo Hrvatska elektroprivreda, koja je državna tvrtka, javno poduzeće, ali u velikoj mjeri ili u najvećoj mjeri zapravo su to banke. Dakle, logično je da želimo pomoć, vlada to i znamo kako ćemo to učiniti, međutim, konačni dogovor, u ovom trenutku je korak između ključnih kreditora i potencijalnih ulagača, kojih ima, kao što rekao. Gospodine Jučiću, pretpostavljam da pratite ovu situaciju oko Diokija i uopće oko toga. Koliko zapravo Dioki u ovakvoj varijanti može izdržati dok se svi dogovaraju, dok postoji tehnička vlada? Ne, to apsolutno u nikoj varijanti ne može uspjeti. Isto kao i aerodrom, tako i Dioki, tako i Kio, tako Dalmacija vino, tako stotine drugih kompanija. Pitanje jednostavno dana kad će to sve skupa kolabirati. Ovdje se ne radi apsolutno o novcima, nego se radi o sustavu koji ne daje potporu apsolutno nikakvoj djelatnosti. A da bi neka djelatnost funkcionirala, pa tako Dioki kao kemijska industrija, njoj nije potreban novac. Novac je tek potreban na 7. ili 8. mjestu. Ako pogledate kako je ta Dioki kemijska industrija u Hrvatskoj se stvarala 60. godina, mi smo 70. godina bili ispred Japana u plastičnoj i kemijskoj industriji, kasnije je to malo stagniralo i sad novim ovim sustavom to se sve zapravo raspada. Vraća se taj proces koji se treba sve više usložnjavati, koji treba proizvoditi sve složenije proizvode iz granulata i plastičnih tvari, on se jednostavno vratio natrag i sada, budući da se vratio na samo prvi korak od bazne industrije, on apsolutno ne može biti efikasan u Hrvatskoj. Takove priče... Što sad učiniti po vama? Najbolje ugasiti ili... On će se samo ugasiti, samo će tu biti dosta troškova, izgubit će ulagači novce koji nisu njihovi, nego su novci hrvatskih građana, su to fondovi ovi koji pričamo prije. Dragan, zapravo, mi smo sad suočeni sa situacijom gdje zapravo sve više izlazi na vidjelo da sustav ne funkcionira, a mi se još uvijek mislimo da novac sve spašava. Novac je tek u 3., 4. koraku. Mi zapravo nemamo institucije, organizacije, infrastrukturu, različiti djelatnost, aktivnosti koje se može ukomponirati u bilo koji proizvod, pa tako i taj plastični proizvod. A ovo što oni rade, oni apsolutno po meni... Mogu napraviti kratki rezime. Troje vas misli da će opstati, gospodin Jučić misli da će propasti. Ja bih zamolio i publiku da postavi koje pitanje. Kolegica Morana će vam dati mikrofon, pa slobodno pitajte. Samo ako ja mogu podsjetiti sve nas prisutne. Dioki je privatna tvrtka u privatnom vlasništvu. Još uvijek ima tog vlasnika, ima kreditore što su u najvećoj mjeri privatne, dakle, banke. Ali to nema nikakve veze sa Hrvatskom. Ali dobro mu je išlo dok je vlasnik bio dobar premijerom, je tako? Mislim, mi ovdje govorimo o zapošljavanju... I onda je očito državna pomoć bila neophodna. Ne, dobro, to je sve u redu tehnički, ali mi ovdje govorimo ne od 200 tisuća nezaposlenih, mi govorimo o 600 tisuća ljudi radno sposobnih u Hrvatskoj koji ne radi. To je rezultat da u Hrvatskoj ima najmanji udio radnog stanovništva, ukupno stanovništva oko 53%, prosjek Europe je 65%. Znači, tu je odgovornost
odgovornost države što mora organizirati proizvodnju sa poduzetnicima, radnicima u nekim djelatnostima. U kojim djelatnostima? Ako imate pojma, u kemijskoj industriji imamo pojma, umjesto da upgrade radimo tu industriju, mi sa ovim makinacijama te privatno, te kapital, te lijevo, desno, nema proizvoda. Nema proizvoda koji se može isplatiti. Ja vas shvaćam, gospodine Jučić, shvatite i mene. Svi govorimo o predizbornoj vrijeme i više govorimo o željama nego o stvarnoj situaciji. Ja govorim o izborima, onim sljedećim. Da, dobro. Ja govorim o ovim. Evo, počnite odmah. Imate situaciju, Sisačka željezara, poznat vam je slučaj. Gasiti ili nastavljati agoniju sa novim. Vrlo kratko. Dakle, Ljubo uvijek ima u svojim tim nastupima njegove ekonomske inicijative, on većinom govori sve kako se ne može. Dakle, i to mi nikako ne dobijemo. Inače, mi smo skloni kao društvo ići po onom pravničkom modelu, nešto se ne može. Dakle, on je govorio o vlasništvu, ne može se. Dakle, ovo što se od nas traži... Je li rješenje nacionalizacije? Nije pitanje nacionalizacije. Svašta se tu čuje. Dakle, Ljubo tu ima određena predavačka sustave... Ja kažem da se može, ali da vi ne znate. Dakle, mi dakle znamo ono što vi nećete da riješite. Dakle, ono što mi želimo napraviti, to je sigurno aktiviranje te državne, društvene imovine, koja je sigurno sada u jednom kaosu. Mi danas, kad bi danas pitali državne te institucije, one uopće ne znaju više što imaju, nešto je Domagoj pokušava sad napraviti, ali kratko u toj vladi, jer ja njega ni ne smatram nekim velikim predstavnikom sadašnje garniture, jer je tek došao. I on je tu dobar, on je dobar stvarno dečko, ja to uvijek kažem, ali je pitanje kratkog njegovog vremenske dimenzije, on tu ne može ništa posebno. Potpredsjednik vlade je dobar dečko. Ali je to istina, dakle, ali je to zakašnjela reakcija i to on ima infrastrukturu, ali ono što treba napraviti. Daću riječ. Ali samo da završim ono što treba napraviti, da ne ispadne dakle da mi ne pričamo što treba napraviti. Mi dakle smo ovdje konkretizirali. Mi mislimo čak i ministarstvo staviti investicije unutar određenog ministarstva, da se dobije infrastruktura. Ne može on hoda sam jadan okolo, nešto pravi neke forume. Pa uzmete onda Miloševića kod sebi i riješili ste problem. Pa on je napravio grešku, jer je otišao je u suprotnom smjeru, inače bi ga uzeli. Ali on je izabrao neki drugi put. Može sad Milošević sad nešto u svoje ime reći. Ali samo da je Milošević je ušao u ovu vladu krajem prošle godine i u HDZ istog dana iz uvjerenja demokršćanskog, konzervativnog i drago mi je i ja sam siguran da sve ovo skupa što je napravljeno u protekle 2 godine, a to je završetak pregovora s Europskom unijom, borba protiv korupcije koju je pokrenula ova vlada gospođe Kosor, dakle bez političke volje nema borbe protiv korupcije, to je vjerojatno svima jasno, i na kraju gospodarski oporavak koji se dešava u 2011. ja vjerujem da će ljudi prepoznati, pa nije bez rezultata, možemo kasnije o rezultatima, ali dozvolite imamo konkretno dakle željezara Sisak. Ja se zahvaljujem Draganu na pohvalama, to mi je drago čuti uvijek. Željezara Sisak. Dakle, osobno sam bio tamo 2 puta, u komunikaciji sam sa vlasnikom. Dakle, zgasiti za sva vremena ili nastavi dalje? Naravno da ne. Prije svega treba konstatirati sljedeće. CMC je ozbiljan ulagač, u 4 godine izravno je uložio $100 milijuna u proizvodnju, modernizirao proizvodnju. Ovo proljeće, ja bio tamo, je bilo govora o sljedećih otprilike $50 milijuna dolara investicije od strane CMC-a. U međuvremenu svijet se mijenja, tog moramo biti svjesni. Hrvatska, mi nismo otočić, niti u Europi, niti na svijetu. Utječe na nas i kriza izvana. Posebno je trenutno u problemu ta nekakva čelična industrija. CMC ima sasvim druge probleme zbog kojih zatvara 5 proizvodnji. 3 u Americi, 1 u Njemačkoj i 1 u Hrvatskoj. Ova Hrvatska zapravo nije ona srž biznisa s kojim se zapravo Commercial Metals Company bavi. I trenutno na mom stolu je prospekt, moja uloga trenutno kakva je i ima li potpredsjednika vlade. uopće da se nastavi tamo proizvodnja? Ima, dakle evo, ja sad ne mogu imenovati, trenutno su 2 ulagača koja su upućena u Švicarsku gdje je sjedište CMC-a za Europu, ispričavam se, jedan kineski ulagač i jedan njemački ulagač. Dakle, šta želim reći? Prvo, ozbiljan ulagač, zapao iz sasvim drugih razloga u probleme, nužno mu je prestati raditi gubitak, činjenica je da radi gubitak, zašto? Opet zato što oni kad su ulazili osobno, to su mi rekli osobno, kad su ulazili u investiciju, očekivali su da ćemo puno prije postati punopravna članica Europske unije. Zašto im je to bitno? Zbog određenih količina cijevi. Tako je. Koje su oni cijelo vrijeme morali izvoziti u Ameriku, jer mi još uvijek nismo postali punopravna članica Europske unije. Dakle, znam puno detalja, sad nemamo vremena. Nemamo vremena. Gospodine Budimir, gospodin Jučić je tu potegao jedno dosta ovako pitanje koje se cijelo vrijeme vrti u hrvatskoj javnosti. Dakle, ako sve zadržimo
kao svoje, ako ne dopustimo strancima ulaz u vlasničku strukturu, bit će nam bolje. Je li to točno? Mi to točno, i kad vi slušate predstavnike raznih političkih opcija, onda dođete do zaključka da bi u principu najbolje bilo da ništa nije privatno i da sve država hendla i da državni tajnici, ministri restrukturiraju privatne kompanije, da je vrate nazad državno vlasništvo. Ovo vaše pitanje je vjerojatno isprovocirano upravo takvim stavovima. Mi u HSLS-u imamo potpuno drugačije stajalište, smatramo da je uloga države da stvori kvalitetno okružje za rad, za gospodarstvo, za investiranje. Danas to nažalost nije slučaj, nije to samo industrija čelika, u ovoj zemlji se ništa ne isplati raditi. A ne isplati se raditi zbog toga što je skupina onih koji plaćaju poreze i financiraju društvenu nadgradnju u ovoj zemlji sve manja, a sve više ovih pretendenata koji bi praznili proračun. A to će sve biti tako dok god logikom podjele političkih glasova i povjerenja ovih kojih je 3/4 budu određivali ko će voditi ovu zemlju. Jednog dana, a mi smo blizu toga da se dođe i udari glavom pred zid, morat će shvatiti zapravo da živimo od radnika i da živimo od poduzetnika koji rade, investiraju, plaćaju poreze i financiraju sve ovo što je iza. Kod nas je problem što su ovi ovisni društveni slojevi zapravo postali dominantni i određuju to ko će voditi zemlju, a vode upravo na takav način, a nažalost i obećavaju da će u buduće voditi na takav način da će oni zapravo opet biti arbitri u tome što može, što ne može, kad će šta ići. A vidite vi, večera ste postavili nekoliko konkretnih pitanja. Vidite kakve ste odgovore dobili. Šta mislite sad da ste potrebiti, da ste menadžer ili vlasnik neke kompanije koja je u problemima, kad bi od države dobili odgovor? Prije bi umrli. Da, ako sam dobro shvatio vaša, sve se svedi na jedno. Imamo premalo pčela, previše trutova. Ali mislim da gospodin iz publike ima neko pitanje. Će se samo HSLS odlučiti, dakle, da li treba onda odgovarati država ili trebaju poduzetnici? Nisam na kraju razumio, Josipe. Dakle, s jedne strane kažeš s čim se mi potpuno slažemo. To jasno piše u HDZ-ovom izbornom programu i ja sudjelovao u pisanju. Dakle, da, privatni sektor, podrška privatnom sektoru, stvaranje okvira za napredak privatnog sektora. Sljedećih 100.000 radnih mjesta mora otvoriti privatni sektor. Točno. I domaći i strani. Točno. Je tako? Točno. Međutim, onda šta će dobiti odgovor u ovim slučajima jer sam se osjetio osobno prozvanim. Da ovdje sada i Josip i Dragan počne govoriti šta ja mislim, ja pokraj mene živog tu. Recite. Ja sam samo htio ovo ukazati. Da smanjivanje javnog sektora, otpuštanje javnog sektoru neće povećati zaposlenost ovdje sektoru. Tako da to nije mjera, to je samo privid. To je samo privid da je javni, on je neefikasan, ali isto tako mjera... Ali postoji jedno, gospodine Jučiću, zdravorazumsko pitanje. Zašto bi neko primao plaću da ništa ne radi? A ko kaže da ništa ne radi? Pa ja vam mogu reći da postoje ljudi u javnom sektoru koji zaista ne radi. Ali ja ću sad postaviti pitanje i ovo. Zašto ne radi 600.000 radno sposobnih ljudi u Hrvatskoj? Zašto ne radi? Ali to nije odgovor na ovo pitanje. Nije odgovor na moje pitanje. Možete vi, gospodine Kovač, zašto bi neko primao plaću, a da ne radi? Zašto neko prima mirovinu koju nije zaradio? Zato što je izabrao takvu politiku. Ne, ja mislim da država korumpira vlastito stanovništvo. Apsolutno. Nama nije problem samo korupcija ova kao pljačka koja se događa na individualnoj razini. Kod nas su cijele društvene skupine korumpirane. Vi imate lažne invalide, imate lažne branitelje, imate lažne poduzetnike. U ovoj zemlji puno toga lažno. Zašto ne bi bila i obećanja lažna i politika lažna koja zapravo producira tako? Ali i sada će građani izabrati tako da je država, narod izabere takvu politiku koju tako vodi država, koji vodi tako država. Jer čitavo vrijeme pričamo o tome da neće biti rješenje u tom gore javnom sektoru, nego je rješenje u domaćoj proizvodnji stvoriti uvjete. Razgovarali smo o Diokiju. Diok je zato što je jednostavno gospodarstvo prepušteno sami sebe. I s jedne strane, i s druge strane što se misli da privatnici mogu izvući gospodarstvo. Mogu, ali sve na nižem nivou. Tako da se ta industrija je sama po sebi takvom politikom, takvim političkim izborom osuđena da propada. I onda ćemo lupiti glavom u zid. Tako da ja ne bi se previše zabavljao s ovim gore. Ali ako počnemo stvarati uvjete za dolje, to će se čistiti. Evo, gospodine Miloševiću, dakle, neke analize, gospodina Zgombića, počitao sam, on tvrdi da zapravo pokazuju da je čak 60.000 ljudi višak u državnoj upravi. Kad to kaže Slavko Linić, onda se svi dignu na zadnje noge i ne znam što. Zašto bi ti ljudi dobivali plaću ako su višak? Dakle, ovako, u vašoj tvrtki koju ste vodili, pretpostavljam da nikom niste davali plaću, a da nije radio. Naravno, ali gledajte, prije svega kad govorimo o otpuštanju, onda krizna vremena nisu vrijeme za otpuštanje. Mislim da ćemo se tu jasno složiti. Ono što je ključ i kad govorimo o javnoj administraciji, ključ je podizanje efikasnosti. HDZ u svom izbornom programu jasno rekao model 2 za 1, dakle kad dvoje ljudi ode iz javne administracije, u
mirovinu ili negdje drugdje, zaposlit ćemo jednoga. S druge pak strane, ono što mislim da je jako bitno, i to piše jasno u programu, sustav nagrađivanja upravo za javne službenike, dakle za različite razine administracije, čime se mora potaknuti naravno više rada, razina efikasnosti, konačni cilj je naravno odličan servis za građane i za gospodarstvo. Moram vas prekinuti u jednoj stvari. Ono što mi trebamo učiniti u svakom slučaju, a to je vratiti dakle jedan dio u radno sposobno stanovništvo na tržište rada i u realni sektor. Šta je nužno za to? Naravno okvir koji stvara Vlada za unapređenje vlastitog gospodarstva. Jedan dio toga, vjerujte mi, nužno je dovesti i strane ulagače. Naravno ozbiljne, respektabilne u sektore koje odredi Vlada. Ova Vlada je to jasno odlučila i u Greenfieldu ulaganja. Evo vam opet konkretan primjer negdje blizu mog zavičaja. Dakle, općina Erevenik, 6 zaposlenih. Ukupni prihodi općine nisu dostatni niti za jednog od njih. Zašto ne primaju plaću? Zato se nekom to dopalo. Recite vi, gospodine Kovačević, program je, na primjer, Kukuriku koalicije da se ne ide na smanjenje broja općina, iako čak niko od čelnih ljudi ne vidi smisao njihovog opstajanja. Zašto? Zato je predizborna kampanja. Ovako, ja uvijek moram biti oprezniji, jer njima je puno lakše. Mi ćemo ipak najbliže da obnašamo iduću vlast. A ne smijete govoriti istinu. Mi govorimo zato najviše istinu. Dakle, Josipu je puno lakše, dakle, govoriti, to može biti radikalan, može pričati šta god želi, dobit će tamo vjerojatno neke dijel. Dobro, to je sad pitanje. Ali ovaj dio je oko općina. Dakle, mi u svom programu, ja ću ovdje otvoreno reći, ja se ne zalažem za smanjivanje općina. Iz jednostavnog razloga. I povećajmo općine. Ali, sad ovaj ali je bitan, nema financijskih transfera iz proračuna. Svaka općina koja je osnovna, ona je sigurno u svom kraju nešto dobro donijela. Nije donijela u ovom dijelu o kojem vi sad pričate. 6 ljudi da dobiva plaću, a ništa ne radi, a da se samo polako, da transfer dobiva iz državnog proračuna. Ako netko želi 3 sela napraviti neku općinu, dobro došli. Ali mi moramo se malo vratiti oko toga, recimo, instituta samodoprinosa. Ako netko želi 1200 stanovnika plaćati samodoprinos na referendumu od 50% ljudi da kaže stop... Nemojte, gospodine Kovačeviću, biti naivni. Ne funkcioniraju općine zato jer se neko sjetio da nemaju ništa plaćati osim svojih vlastitih susjeda iz džepa, ne su se susjedi možda sjetili da iz državnog proračuna mogu dobivati novac. Sve ja mogu završiti mi se zalažemo dakle za regionalni pristup 5 regija. Sačekajte da gospodin postaje. 5 regija se zalažemo se za taj dio da bude učinkovitost transfera. Jer ovdje paušalno se dosta ovdje govori. Kad imate sve općine koje se dakle financiraju čak i na ovaj način, no je to jako mali postotak, gotovo ništa. Dakle, nije to istina, nisu vam krive nikakve općine. To je lijepo, ovo što vi kažete, vi to vidite u svom zavičaju, vidite tam 3-4 čovjeka koja primaju nešto, što, da budemo jasni, ne treba primiti. Ona treba jednostavno izregulirati. Ali nemojmo praviti iz reforme štetnu reformu dalje. Znate, to je uvijek moram samo prekinuti, daću riječ gospodinu, samo da vas podsjetim da je Hrvatska izvrsno funkcionirala i sa 101 općinom. To je najbolje. I ne trebaju 450. Evo, vi ste htjeli nešto pitati dok je gospodin Jučić još Saša Cvjetojević, poduzetnik, investitor, član vijeća članica Hrvatske udruge poslodavaca. 2 kratka pitanja. Prvo samo jedan vrlo brzi komentar. Interesantno je, nećemo smanjiti općine, neće biti bolnih rezova, neće biti MMF-a, poduzetnici će otvarati nova radna mjesta, administracija će biti učinkovita. Sve skupa jako zanimljivo, jedno s drugim vrlo kontradiktorno. Prvo pitanje, evo primjer zračne luke, dotakli ste se nje, 2000 ljudi je zaposleno i sad se priča oko toga koliko je ljudi zaposleno. Da li meni ili nama kao korisnicima zračne luke bitno koliko je ljudi zaposleno ili je cilj da Zagreb ima zračnu luku koja će biti, znači, regionalni nekakav centar i koja će biti normalna zračna luka koja će ispunjavati naše potrebe. To je prvo. I drugo pitanje za gospodina Miloševića kao moga kolegu iz HUP-a, ne bivšega, kolegu bivšeg HUP-ovca, ajmo tako reći. Vi ste potekli iz HUP-a, poslodavac ste i poduzetnik. Sjedili ste s nama, dijelili ste brige i probleme, znate što nas muči, što trebamo, znate kolika su i bila i kolika jesu naša očekivanja. Po ljudima s kojima ja komuniciram, poduzetnici su nezadovoljni brzinom promjena i slično kao što je rekao gospodin voditelj Matić, ne vidimo te promjene. Kako mislite vi motivirati zajednicu koju ste potekli da ponovo da glas za vašu opciju? Hvala. Evo, ako mogu prvo pitanje, dakle ne vidim koje bi bile kontradiktornosti u vašem pitanju, u ovom svem što ste nabrojili. Što se tiče zračne luke, nije vam svejedno, dakle, koliko ljudi tamo radi. Jer ako je 1000 ljudi umjesto 2000 u bilo kojoj tvrtci, nije vam svejedno zato što to na neki način indirektno opet svi mi zajedno poreski obveznici ćemo platiti, pa makar kroz davanja na burzi. A što se tiče, dakle,
Da, ja sam s mjesta predsjednika nadzornog odbora Hrvatske udruge poslodavaca došao u vladu. Promjene su očite. Dakle, ako hoćete, 2010. prvi puta je jedna vlada, i to u krizi, išla smanjivati parafiskalne namete. Dakle, 20 do 25% u trenutku kad, budimo iskreni, nije baš bilo jednostavno smanjiti bilo kakvo davanje. Ja bih najrađe zapravo kad bismo imali čarobni štapić i kada bismo sve ono, a sad bismo mogli govoriti o našoj tranziciji, o tome, o činjenici da 2011. Hrvatska, za razliku od Češke, i dan danas plaća obnovu svoje države koja je ratom porušena, a za to vrijeme Češka i 90-ih je ulagala u vlastito gospodarstva, a ne u obnovu svoje države. Ta ista Češka je proteklih 8 godina članica Europske unije, dobila je milijarde eura strukturnih fondova bespovratnih sredstava, Hrvatska to nije. Usprkos svemu tome danas, svi pokazatelji koji ih uzmete u obzir, 27 članica Europske unije, Hrvatsku su stavili negdje po sredini. E sad, ja nisam zato da se vraćam u prošlost, pritom ne smijemo zaboraviti Domovinski rat, ne smijemo zaboraviti činjenice kako smo došli do države i što ova država treba značiti, ali ne smijemo zaboraviti niti činjenicu koliko je novaca koštala obnova. I plaćamo i danas. Prema tome, sve to skupa i ovih 8 godina, očito zbog rata. Dobro, ali startna pozicija prosječnog Čeha je bila daleko lošija nego startna pozicija prosječnog Hrvata. Te stvari je teško uspoređivati. Ali dakle, samo da... Nisu Turci okupirali, znate, nas jesu. Koga? Njih Čehe nisu Turci okupirali, neke naše krajeve jesu. A znate, kad ste spomenuli Tursku, moram vam reći jednu zanimljivu diskusiju iz srbijanskog parlamenta, gdje je cijelo vrijeme bila jedna diskusija, jedan cijeli dan je trajala, pratim njihova kretanja, vedi je čuti tako, onda su cijelo vrijeme govorili, pa znate, Turci su bili tu, pa Turci su bili 500 godina, pa su Turci bili 500 godina, onda je moj dragi prijatelj Nenad Čanak se digao, pa Turci su u Turskoj od večnosti, ne vidim uopće, zemlja nema problema. Dobro, Turci su inače danas samo još da kažem do kraja na pitanje što se tiče poduzetnika. Dakle, jasno smo u izbornom programu napisali što želimo napraviti za poduzetnike, od PDV-a, od plaćanja PDV-a po realizaciji, dizanje praga za ulazak u svijet PDV-a. Podsjetit ću ono što je zadnje napravila vlada, Zakon o rokovima plaćanja. Ove godine po prvi puta ova vlada je donijela Zakon o posebnoj mjeri naplate poreza koja je obuhvatila i neplaćene doprinose s kamatom 8% na 30 rata. Dakle, mogu bih ja sad ovdje mnogo nabrajati što se ne uzima u obzir, jer svi očekuju zapravo da za godinu dana možeš riješiti nešto za što treba objektivno puno duži period. Desne, gospodine Jurčiću. Pa da, ja ne vidim ovdje baš rješenje ni od jedne sad pretendenta za vođenje države ekonomskog oporavka, jer se uglavnom razgovara o fiskalnoj politici, a zapravo ova Hrvatska država proteklih 20 godina nije napravila politiku izgradnje gospodarstva, realnog gospodarstva. A zapravo redoslijed kod normalnih, razvijenih, pametnih zemalja ide prvo gospodarstvo, industrijska politika, regionalna politika, onda tek fiskalna i monetarna politika. Mi dok se god budemo vrtili u okviru proračuna i bez obzira što o proračunu pričali, o proračunskim i onim drugim korisnicima, mi se nećemo maknuti tamo u ono polje gdje trebamo se maknuti. A što se tiče općina, jedinica i tako dalje. Općine se ne mogu razvijati, ekonomski suverenitet ima jedino vlada. Vlada kroz regionalnu politiku ima cilj da razvije sve dijelove Republike Hrvatske podjednako, a ne općinari. Tako da ako nema neka općina, lokalna jedinica svoj izvorni fiskalni prihod dovoljno, onda se to regionalno politiko odredi rok od 4-5 godina, sjećamo se 5-godišnjih planova, što se tamo može izgraditi, da se ljudi imaju uvjete da rade i tamo žive. Ali pored ekonomskog tog uvjeta za život, građani imaju pravo na samoupravu, a samouprava im pruža te lokalne jedinice. Znači imaju ustavno pravo na samoupravu i to im država mora priuštiti. A država isto tako mora stvoriti uvjete da oni tamo mogu preživjeti. Tako da nemojte se previše... Da, samo da vas pitam jednu stvar, dali ste mi to. Spomenuli ste fiskalnu, spomenuli ste monetarnu politiku. Da vas pitam. Recimo, jedna od najpopularnijih osoba u Hrvatskoj je nesumnjivo Željko Rohatinski, guverner Hrvatske narodne banke. Kako objašnjavate činjenicu da je najpopularniji skoro čovjek u zemlji nakon predsjednika Josipovića guverner u zemlji koja po svemu sudeći ima neuspješnu ekonomiju i skoro nikakve rezultate? Pa zato što je tako se složila situacija da je u par koraka ili par puta kad se takva situacija ukazala. Što je on po vama, uspješan guverner ili... On je korektan guverner koji je nastavio politiku koja je urušila hrvatsko gospodarstvo. Čekajte, morate mi odgovoriti. Dakle, da li je guverner Rohatinski spasitelj ili upropastitelj hrvatskog gospodarstva? Ne bi ću tako direktno, budu da to vrlo dobro detalje znam. Znači, 1993. godine donešena monetarna politika koja je tako posložena i
Očekivalo se da će ta monetarna stabilnost razviti Hrvatsku, međutim ona nije razvila Hrvatsku, nego je stvorila, zadužila Hrvatsku. Kada je gospodin Rohatinski došao na to mjesto, on je jednostavno imao snage, nije imao mogućnosti, ili imao moći, ili ne znam što, da promijeni tu politiku. Osnovna njegova greška je što nije počeo usklađivati monetarnu politiku sa fiskalnom i sa gospodarskom politikom. Ali kako nije bilo gospodarske politike, industrijske, fiskalna je bila pogrešna, onda se on zatvorio svoju kućicu i čuvao tečaj, čuvao kunu. Tako da novac koji mora biti slika gospodarstva, jeli, kuna je jako jaka, a gospodarstvo je jako slabo. Isto kao u Grčkoj. Iza grčkog eura postoji 60 centi proizvoda, ali za njemačkog eura postoji 110 centi eura. Iza naše kune koje je vezano na euro, zapravo nemate gospodarstvo. Što bi na kraju rekli, spasitelj ili upropastitelj? Pa mislim da je bio pogrešan čovjek na krivom mjestu to vrijeme. Samo što je se u parovi potez. Onda očito sve pogrešno. Pogrešan čovjek i krivo mjesto. Ja nimao snage da promijeni politiku. Ja mislim da on nije ni spasitelj ni upropastitelj. On je čovjek, ovo Ljube je dobro rekao, koji korektno radi svoj posao. Problem je hrvatske monetarne politike davno udaren i oni slažem se s time da je sa stabilizacijskim programom Valentićeve vlade napravljen. Zemlje koje su odabrale model ciljane inflacije su bolje prošle, ne samo sad u ovoj krizi, nego i ranije. I vidite na primjer Slovenije, dok je vodila takvu politiku kako je rastao izvoz i ona je zapravo stvarala privid konkurentske sposobnosti i zapravo je nadoknađivala manjak društvene produktivnosti kroz monetarnu prilagodbu deviznog tečaja. Sad kad je uvela euro, pada dole na koljena. Znate? I o to. Međutim, u ovim okvirima kakav je zakon o HNB-u i kako su postavljeni ciljevi monetarne politike, on ih profesionalno i korektno radi. I ako kompariramo sa vladom koja je odgovorna za vođenje fiskalne politike, onda je puno profesionalniji i pozitivniji nego što oni vode fiskalnu politiku. Kovačević, spasitelj ili upropastitelj? Kad je u pitanju Agrokor, rekli bi spasitelj. A dobro, to je sad vaš. Ja mislim da prvenstveno krenuli ste od Ljube. Ljubo je jedna kontrastavu sa guvernerom, jer on ima njih 3-4 koji hoće svi biti guverneri. Ali to je jednostavno, sad je otišao, ali ja njemu to i kažem. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, guverner Rohatinski je jedan vrlo korektan guverner. Dakle, on svoj posao odradio je maksimalno dobro što su u njegovom djelokrugu posla. Pitanje ovdje sad, kolega Budimir je dobro to definirao, pitanje što on imao suradnju zadnjih 7-8 godina sa fiskalnim dijelom vlasti, odnosno Ministarstvom financija. Ne zaboravite, ja sam bio u vlasti 2000. godine kada je bila ovakva nelikvidnost, nešto manje u apsolutnim iznosima, ali jako izražena. Onda je bila izvrsna suradnja guvernera i ministra financija. Jer ste imali dobrog ministra financija, bio je dr. Crkvenac ministar financija, Rohatinski je bio guverner i mi smo u pola godine do godine dana riješili nelikvidnost. Bio je i Josip je bio prisutan dijelom u toj vladi. Znači da mi sad polugu koju mislimo riješiti nelikvidnost, sad da ne pričam više stalno ono rekla kazali prije, dakle polugu nelikvidnosti u budućem razdoblju točno mislimo preko tog koncepta riješiti u budućnosti. Mi mislimo dakle kad dobijemo povjerenje građana riješiti u pola godine nelikvidnost. Ona je moguća, bilo je pokušaj i sada da budemo korektni prema sadašnjoj vladi i od Rohatinskog, onog guvernera Rohatinskog je poteklo ovo oslobađanje 6 do 7 milijardi kuna gdje je dat u bankarski sektor, to je zapelo u bankarskom sektoru, vlada nije dovoljno odreagirala, propali su A, B, C model, odnosno u najmanju ruku nisu dali očekivane rezultate, ali nisu živjeli zato što netko nije do kraja odradio, ali samo da završim dakle priču oko guvernera, jednostavno mjere nisu dale svoj rezultat. Sad možemo mi objašnjavati zašto, kako, ali nisu dale rezultat. I sad znači završetak oko guvernera Rohatinskog, mislim nemamo mi puno manevarskog prostora sad voditi neku izletničku ljubinu i još od nekih ljudi monetarnu politiku, jer je to s pozicije njega i njegovih kompanjona možete svašta pričati, ali to bi bilo neodgovorno prema društvu. Evo, gospodine Miloševiću, guverner Rohatinski je od vaših stranačkih kolega često bio meta kritika, pogotovo gospodina Marića. Kome koristi politika na kraju krajeva ova čvrsta kuna? U zemlji je sve slabo osim kune. Stvari nisu crno-bijele, da, gledajte. Prije svega kad govorimo iz pozicije danas krize, onda je jasno da je neekspanzivna monetarna politika, dakle tada kada je vođena, danas izgleda odlično, naravno nitko tada nije znao i nije očekivao najveću svjetsku krizu od 1930. Ono što je sigurno da danas, a treba govoriti danas i za ubuduće, rješenje naših unapređenja gospodarstva i daljnjeg napretka nije u tiskanju kune, nije u promjeni tečaja, dakle nego u stvarnoj
suštinskom, dakle fundamentalnom dizanju razine efikasnosti i konkurentnosti, odnosno naše produktivnosti. To se može zapravo napraviti na više načina, ali ključ svega je zapravo da treba raditi više, treba u jedinici vremena proizvesti više, ne mislim sad samo na javnu administraciju, nego mislim i na privatni sektor i kad gledate taj odnos između monetarne politike, fiskalne, dakle to nisu jednostavni odnosi. Dakle, tu nemate jednu tipku pa ćete ju stisnuti pa ćete riješiti onda 4 problema u istom. Teško se s vama ne složiti, ali bojim se da su u pitanju samo želje. Mislim da imamo pitanja iz publike. Ja bi, Igor Grozdanić, ja sam član akademije. Imam samo ovako 2 komentare, jedno pitanje. Što se tiče Dioki-a, tu se slažem sa prvim kolegom koji je isto postavio pitanje da nije bitno koliko radi ljudi u Dioki-u, nego je pitanje što napraviti s tim Dioki-em. Ono što je profesor Jurčić, što mi je žao što je otišao, rekao, novac je negdje na 5., 6., 7. mjestu. Na 1., 2. i 3. mjestu su kvalitetni ljudi, struka, koje smo mi rastirali, devastirali. To je problem. Što misli država, znači što netko od vas, ako može odgovoriti, može napraviti konkretno, recimo u energetskom sektoru, u energetskoj industriji, da bi recimo Dioki i HEP stali na noge. Što se tiče koncesije aerodroma, isto tako, nije bitno da li radi 2000 ljudi ili 1000 ljudi, radi da se tih 1000 negdje razmisti u nekakav ekonomski okoliš koje država mora stvoriti. Znači mora stvoriti ekonomiku obima da se jednostavno ti ljudi negdje dalje zaposle. Evo, hvala. Ja vjerujem da vi razumijete da u 21. stoljeću u rastu gospodarstva, razvoju gospodarstva i našem napretku ne sudjeluje samo država. Mislim, tu smo neki generacijski manje više, pa pretpostavljam ja očekujem da razumijemo kako su zapravo danas postavljeni odnosi između države, gospodarstva, privatnog sektora i svega ostalog. Krenut ćemo od energetike. Dakle, upravo je ova vlada potaknula investicije u energetici i to ne samo Hrvatske elektroprivrede, za koju smo rekli dakle, da ju ne želimo privatizirati, ali želimo i otvoren je prostor za ulaganje prije svega u proizvodnje električne energije. Dakle, tržište je liberalizirano, 40 do 50% električne energije godišnje uvozimo, za to nema razloga, dakle treba jednostavno otvoriti i to je učinjeno energetski sektor za privatne investicije i domaćih i stranih poduzetnika i to je način kako prije svega smanjiti s jedne strane uvoz električne energije, ali naravno i otvoriti cijeli niz investicija, otvoriti prostor za domaće poduzetnike, naravno da sudjeluju u svim tim investicijama, to je neosporno. Međutim, dakle, ono što je ključ, i tu sad bih se na neki način vratio malo i na guvernera Rohatinskog, ali i na A i B plus modele financiranja. Dakle, uvijek i svugdje je za neki poslovni odnos ili bilo koji odnos potrebno 2 strane. Dakle, u ovom slučaju jasno je da hrvatske tvrtke pojedine koje nisu ostvarile recimo modele po A ili B plus gdje je država preuzela na sebe dio rizika, što jest funkcija dakle države. Država je jasno rekla koji udio u tim plasmanima prema privatnom sektoru će preuzeti. Međutim, i dalje ne možemo preuzeti odgovornost za banke. Banke nisu samo privatne banke, nije bitno u čijem vlasništvu. U bankama naši građani, Hrvati, građani ove zemlje drže novac. Dakle, kad netko krene govoriti o bankama, pa naravno da je važno da su banke profitabilne. Pa dio tih novaca ili najveći dio tih novaca se plasira poduzetnicima nečija je štednja. Dakle, to je vrlo, vrlo složen ekosistem i u svemu tome ne možete ponavljati. Gospodine Milošević, čovjek je pitao jednu sasvim razumnu stvar. Zašto bi netko riskirao iz jednog državnog poduzeća koja se zove Zračna luka Pleso, gdje je prosječna plaća preko 6.000 kuna, gdje ima dosta i NK-va radnika, da ode na tržište. Ljudi se bore za svoju poziciju da ostane upravo onako kako jeste i da budu na državnim jaslama. Ali ja vam ponavljam, Zračna luka Zagreb, dizanjem broja... Ne, ja vam hoću sad reći jednu stvar. Evo imate primjer našeg ministra gospodarstva koji dok je bio direktor HUP-a je govorio da u državnoj upravi ima viška zaposlenih. Kad je postao ministar gospodarstva su ga pitali jel će bi on sad pokrenuo akciju da se smanji taj broj. Onda je rekao isto što večeras gospodin Milošević kaže, ne, kriza nije vrijeme jer ne može ih realni sektor prihvatiti. Ja postavljam pitanje ko je prihvatio ovih 150.000 iz realnog sektora koji ostaju bez posla. U ovoj zemlji postoji podjela
ja kažem, na proračunsku Hrvatsku i na tržišnu Hrvatsku. U proračunskoj Hrvatskoj je problem ako neko cipelarinu smanji, a u ovoj tržišnoj Hrvatskoj može dobiti cipelu, znači ostati bez posla, ostati bez plaće, ostati bez svega i to nije problem. Za njih nije kriza vrijeme kad se ne smije ostati bez posla. Za njih to taj lovostaj ne važi. Pa ja ću, Josip, evo ja ću nas sve podsjetiti na dvije važne činjenice. Jedna važna činjenica je nevelike, ali ipak bitne izmjene Zakona o radu koje je pokrenula ova vlada, koje su znamo kako završile, referendumom 700.000 i znamo čijom podrškom, apsolutnim suprotstavljanjem današnje Kukuriku koalicije. To je druga splitska iz ureda predsjednika. Ne, i drugi bitan, točno, dakle zakon i drugi bitan zakon, izrazito, koji se primjenjuje usprkos tome što nitko kad dođemo na vlast, onda to isto moramo raditi. Tako će i oni morati isto, oprostiti. Postoji gospodine Kovačević, a sam da završim, Željko, imam misao da završim. Ja ću govorimo o drugom zakonu. Najbitnije je ovdje šutiti. Tako je i Sanader bio u drugom mandatu i dobio izbor. Drugi bitan zakon o fiskalnoj odgovornosti. Dakle, po prvi puta uvedeno u Hrvatskoj, doneseno u Hrvatskoj, ja bih očekivao tada kada je donešen, nisam bio u vladi, dakle očekivao bi podršku, dakle odgovornost svih u Hrvatskom parlamentu, dakle u Hrvatskom saboru, zakon o fiskalnoj odgovornosti koji prije svega jamči financijsku stabilnost, koji u ovoj godini, iako je predizborna, će smanjiti za 1% udio rashoda u bruto nacionalnom proizvodu. Svi su rekli, pa čekaj, pa ko će to raditi u predizbornoj godini? Pa evo, to je napravljeno. Uz sve štednje koje su napravljene. Ponavljam opet, svi bismo voljeli da je moguće u 2 godine doći do toga da nemamo deficita, ali to jednostavno, dakle, je proces. Ali moguće ga radikalnije smanjiti. Da, rekli smo da ćemo razgovarati o konkretnim pitanjima. Ne bez socijalnih lomova. Država nije sama sebi svrha. Dakle, država nije sama sebi svrha i ja jesam do prije godinu dana bio poduzetnik. Ja apsolutno razumijem potrebe poduzetnika i podržavam ih, ali to je proces. Do tog trenutka trebamo doći. Nije kriza najveća kriza u Europskoj uniji, ne znam, otkad vjerojatno postoji, nije trenutak da se kreiraju socijalni lomovi, da se reže tamo gdje nema potrebe rezati. U ovom trenutku svi trebaju preuzeti na sebe dio tereta te krize. Imamo mi puno mjesta gdje moramo rezati, a negdje trebamo. Režemo. Ne, gledajte, ova strategija koju sada je i sadašnja vladajuća koalicija i ova najizglednija za dobitak je strategija, za dobitak izbora je strategija čekaj magače dok trava naraste. Nijedan još nije dočekao, svaki je krepao, krepat će i naš. Vidjet ćete. Nije točno. Jer ovakvim tempom smanjivanja budžetskog deficita kakav je, naš javni dug će samo rasti, jer je to apsolutno nedostatno i vi i jedni i drugi govorite kako treba povećati efikasnost ove državne uprave, a ne reducirati broj ljudi. Pa efikasnost se postiže na 2 načina. S jedne strane da se više radi, a s druge strane da je manje onih koji rade. Je li tako? I gurate obje strane, imate usred krize eurozone, deficit ove godine, 2011. će biti manji nego 2003. Neće. Sad ćete ja, Domagoj, ipak ti nisi ekonomista, pa ćete ja naučiti oko tog dijela. Moram to reći. To je problem. Mi smo sad bili u Opatiji na jednom savjetovanju, pa smo iznosili puno takvih podataka. Smanjivanje deficita je djelovalo u Hrvatskoj, ovo što ti sad kažeš, potpuno negativno na ekonomski rast. Nije pitanje smanjivanja ili povećavanja deficita, nego što je struktura toga deficita. To je osnovni smisao ekonomije. Čekaj, sad si rekao, znači, ali dobro, to ne vezi, ti to ne možeš do kraja ni možeš probaviti, razumiješ? Da. I sad gledaj, to ti je pitanje smanjivanje deficita na toj razini. Ti si smanjio ekonomske aktivnosti. Ja sam zato povećamo deficit još koliko hoćemo, još 1, 2, 3 poena. Ali taj deficit usmjerimo kuda. A možeš to sve. Sve se može, mi nismo dio mastriških kriterija, mi nismo još tek smo u Europskoj uniji. To nema veze, trebaš je financirati svoje obaveze uz razumne kamate. Samo da ti kažem, evo 2 sam stvari. Može minuta, zato što ja mislim da sam najmanje govorio. Dakle, 2 stvari su. Evo sad, dakle, ja mislim da idemo prema kraju. Hrvatska ne smije u naredni 3-4 mjeseca izgubiti svoj kreditni rejting. To je osnovna stvar. Pad kreditnog rejtinga od 1, dakle, znači, sam polako, nadoćiš. Znači, u takvome dijelu mi imamo poskupljenje od 2% poena na naše možda čak i više. Onda imamo kaos na financijskom tržištu. Da bi to izbjegli, imaš 2 stvari. Imamo problem, pazi, ja ovdje ne amnestiram čak ni u vladu, ono gdje sam ja bio 2000. godine. Mi nismo napravili aktivno i pravilno upravljanje javnim dugom. Mi imamo 1 do 2 čovjeka koji sjedi neke administracija tamo u Ministarstvu financija koji se bave javnim dugom. A mi imamo najveći potencijal da smanjimo malo tog javnog duga. Mi danas imamo državu koja se zadužuje po 7,5%.
Onda imate javna poduzeća koje zadužuju po 3%, a ta ista država i njima jamči za njihovo zaduživanje. Mi ne znaš, ti si potpredsjednik vlade, ja ti sad uvjerujem da ne znaš kako se zadužuje. To uvjeren, ne znam, čak u Ministarstvu financija. To je jedna stvar i druga stvar je pravilno, jasno, transparentno i kvalitetno upravljanje javnim poduzećima. Ako to napraviš u prvih 6 mjeseci, samo te 2 poruke, zato ja te uvijek kažem, pusti ti svoj 100 projekata. Znaš, od ti 100 projekata neš napraviti ni 5. Drži se 3 projekta. Znači, sam polako, 100 projekata, vidio sam 100 milijardi, 100 projekata, to je marketinška priča. Znači, ove 2 stvari, to je temelj buduće vlade. Sve drugo možemo se sad još ovih samo 8 dana... Pitanje. Može. Ovako, gospodine Kovačević. Činjenica je, bili ste u vladi, odnosno u vlasti tada, pri vlasti u vlasti. Izvrsno smo živjeli i sa proračunom od 84 milijarde kuna. Ajde, odmah da prekrenemo. Inflacija je, kad se sve razumije, negdje 1,2, ovo, ono, sve to skupa. Svi su išli u školu, išli su liječnici. Kako je naraslo to na 120? Ajmo to isto razjasniti. Nije ništa naraslo. Mi smo prebacili jednostavno riznicu iz mirovinskog fonda, prebacili smo cjelokupnu isplatu mirovine. Dakle, to nismo mi toliko bogatni, pametni, smo stvorili bruto društvenu proizvod da bi uopće mogli napuniti od 80 do 123 milijarde. Mi smo mirovine od 2003. godine kroz riznicu više se ne isplaćuju kroz HZMO, stavili smo u proračun i sad proračun više nije 80 nego je 123 milijarde kuna. To je jedna i onda je to lijepo ovako kad se do kraja ne razumije, kaže šta ste vi sad napravili, 123 milijarde imate u ovom trenutku rashoda. Ali je s druge strane, problem je te rashodovne strane što mi imamo danas za mirovine potrebu da i 37 milijardi kuna, a prikupimo manje od 20 milijardi. 17 milijardi kuna. Mi imamo deficit u startu. U startu, to je taj deficit koji imate manje, koji se morate zadužiti da bi uopće isplatili mirovine. U redu. Dakle, pogrešna statistika. Nije statistika, nego je realnost. Gospodine Miloševiću... Brže rastao. Proračun inače brže rastao nego GDP. To je isto. Ali ne toliko. Ne toliko. Ovo je samo jedan dio fenomena. Ali samo, oprostite, sam da kažem ovo što Dragan kaže. To je bila greška, jer smo mi sad prikazujemo da je deficit mirovinskog sustava ono što nije deficit mirovinskog sustava. To što je vlada potkupljivala razne društvene skupine i davala im neke benefite, onda su ih davali kroz mirovine, a oni nisu zaradili mirovine. Iz prvog mirovinskog stupa trebalo samo zarađene mirovine isplaćivati. A ovo što je država htjela nagraditi određene društvene skupine, ako ima para u proračunu neki da isplati, ako nema, nemoj na teret umirovljenika. Jedna samo da bude jasnije ljudima, recimo, da se isplaćuju mirovine stvarno koje su zarađene mirovine, koje su, imaju radni staž, znate koliko? Prosječna mirovina bi bila oko 6,5 do 7 tisuća kuna i deficit bio 0. Mi imamo dovoljno mirovina za one koji su mirovine za puni radni staž. Čak i ne mora biti da ima 35 godina radnog staža i 60 godina starost. Međutim, mi danas imamo najmlađu umirovljeničku 17%. Čak i više ima oko 40% ima ovi sa 35 da nema 40. Ali znači što mi plaćamo? Mi plaćamo nešto što ne pripada u taj sustav. I onda ovo o čemu razgovaramo. Ako dođete na vlast napraviti reviziju tih mirovina. Mi ćemo napraviti, to se i najave da ćemo napraviti ovo što je točno Josip izrekao, dakle da vidimo što znači mirovina, što znači opskrbnina, što znači socijalna kategorija. Nikome nećemo oduzimati, da budemo jasno, to su stečena prava. Zašto ne bi oduzeli? Ne možete, budemo jasni. Ja znam da možda ovo lijepo ne zvuči, ali nije predizborno. Ne možete vi nekom oduzeti, živi sa 2600 kuna, što bi? Pa šta ćete napraviti? Napravit ćemo, dakle, vi uzmate, to je socijalni prag. To je, samo malo, dakle, da ovdje završim. Oko mirovina, dakle, imamo jednu uravnoteženost neravnoteže. Mi smo preko mirovinu pretvorili u socijalnu kategoriju. Nažalost, kao što smo u poticaju u poljoprivredi pretvorili u socijalnu kategoriju. Mi smo u poljoprivredi dali 50 milijardi kuna. Samo da je završio. Sad ste se puno raspričali, imamo još 5 minuta. A nismo digli proizvodnju. A mislim, svima nam je vjerojatno jasno da ključ, odnosno odgovor na sva ova pitanja je samo jedno. Ozbiljan napredak, unapređenje našeg gospodarstva. Je tako? I to primarno privatnog sektora. Dakle, zašto Zračna luka Zagreb? Pa zato što Zračna luka Zagreb u koncesiji, pa ne treba država investirati u to. Pa ne treba država jamčiti za investicijske projekte bez obzira na položaj Zračne luke Zagreb. Pa mislim, gledajte, potpredsjednica SDP-a prije mjesec dana govori, i to je sad i evo kolegama tu iz skupa poruka, pa rekla je gospođa Opačić da neće više hrvatski poduzetnici ostvarivati profite na grbačama radnika. Pa prvo, nažalost, u protekle 2 godine hrvatski poduzetnici u principu ne ostvaruju dobit. To je prvo. Ako izuzmete dobit banaka odnosno telekoma, gledajte, dakle, ako izuzmete profite banaka, zapravo hrvatski poduzetnici ne ostvaruju dobit. A drugo, još važnije,
pa bez profita, pa nema ulaganja u budućnost, nema održavanja radnih mjesta i nema novog zapošljavanja. Evo ovako, ostalo nam još 5 minuta kratko, dakle, jedino oko čega smo se večeras mislim dogovorili da novaca nema. Da. Ima novaca. Ima novaca, novac nije problem. Ovako, dakle, Ja jedini novaca... da je novac problem. Novac I Ljubo je rekao da nije problem, njih dva kažu da ne kažem, ja nisam, mogu samo nije problem, samo kad ga imate. Pola minute sad kajemo oko novca, dakle da budemo jasni, možda tu nemaju njih dvojica podatak ili imaju. Dakle, novac je problem i nije, dakle njega možemo tako, znači, ali zašto? Zato što kaže, ne, zato što je kolega rekao da imamo nekoliko stvari, mi moramo vratiti od inženjerskog kadra u nekim tehnologijama i tako dalje. Možete imati novca koliko hoćete ako ne znate raditi. Ali evo sad ovako, samo ovako, evo podatak. Mogu ja postaviti pitanje? Može. Recimo, osvojite vlast, 3. mjesec, kreditne agencije vam skinu kreditni rating, recimo, da ne znam, 2-3%. Onda smo u banani kao cijela država. U banani ste. Ovako, mogu li ja nešto reći, ipak kao moderator? U banani ste kompletno. Imate 3 alternative. Dakle, 3 mogućnosti. Dakle, ili da uzmete kredit po nemogućim uvjetima, drugo, ili da idete privatizirati preostalu državnu imovinu. Zanimljivo da se u cijeloj kampanji uopće ne spominje daljna privatizacija. Što je uopće sa činjenicom zašto država ne bi privatizirala neke udjele gdje ima 5, 10, 26%? Evo mene ste pitali pa ću dati odgovor. I treća varijanta koja postoji, koja se nudi, ne znam šta bi tu bilo tako strašno, pa ako u Italiji postoje autoceste u koncesiji, zašto ne bi bili u Hrvatskoj? Evo ovako. Evo, najprije počnemo sa autocestama u koncesiji. Šta je tako strašno da bi se dale u koncesiju? Ma, to nije tako strašno. Problem je jedino što taj koncesionar bi morao zarađivati novce, a na autocestama se danas gubi, je li tako? Nama je problem... nama je jedino jedna je trasa pozitivna, a sve su druge u minusu, je li tako? Sad vi kad hoćete prodati nešto, možete prodati samo ono što vrijedi, ono što ne vrijedi ne možete, ostaje vama. Tako da ste onda još većim problemima nego što je ovdje. HSLS je jedini rekao da bi smanjio proračunsku potrošnju i to za 10 milijardi kuna, a budžetski deficit za 5 milijardi kuna, jer bi 5 milijardi ostavio poduzetnicima i radnicima da promijeni ovu strukturu odnosa u društvu, jer drugi to ne bi radili. Drugi bi povećali efikasnost državne uprave, a ne bi smanjivali, jel tako? Ja vidim u tome prostor i za smanjivanje, ali ne plaća, nego broja izvršitelja. Jer smo mi neefikasni i ono što ste vi nekoliko puta bezuspješno pokušali dobiti odgovor na pitanje zašto bi plaćali neko ko ne radi, su izbjegavali to govoriti, ja bi ga ne bi plaćao, niti bi ga plaćao u privatnoj firmi, ne bi ga plaćao ni državnoj upravi. Što je loše u ovom planu HSLS? Pa loše je vrlo jednostavno. Sad kažem ovdje je pao, po ovom receptu, sad ako ste razumite, sve ću reći, pao bi bruto društveni proizvod za 2% po njihovom ovom modelu. Dakle, kada bi smanjili sada ovi 10... Josip, ti znaš dobro da bi, ali sad i ti malo se baviš politikom. Razumiješ? Dakle, pao bi... Zašto sa Josipu ne bi... Zašto si ne... Zato što on... Nismo čuli gdje bi odrezali 10 milijardi. Tak, pa ne, ali kad bi se to dogodilo... Čekaj, a mogu završiti, čekaj, onda reći poslije. Dakle, to kad bi se dogodilo, to je minus minimalno 2% bruto društvenog proizvoda. A da bi vi ovu zemlju, kako tako, zadržali na ovoj nivou, ajmo reći, preživljavanja u rastu bruto... Vaša politika preživljavanja, ne oporavka. Ja ti govorim, čekaj, preživiti, a tvoje uništavanja. Ne, da bi mi živjeli... preskočim problem, jer vi smo na rubu ambisa i možete stajati oko njega, šetati mogu sam završiti, evo završim ovaj dio. Znači, to ne dolazi u obzir. To je ta radikalna ekonomska politika i imaju HSLS, na to ima pravo, imati radikalnu ekonomsku politiku. Ono što mi zastupamo, sad završimo oko novca. U Hrvatskoj zadnjih godinu dana 10 milijardi kuna povećana štednja građana u bankarski sektor. Povećanjem štednje u bankarskom sektoru mi smo u 3 godine izgubili 30% investicija. Što to znači? Da nemate jednostavno makroekonomsko okruženje. Što je rješenje po vama? Jednostavno, to je taj dio. Štednje... Zašto ljudi ne bi stavili u banku? Evo konkretno, sad ste tražili od mene konkretno, sad ću reći. Mi ćemo ići sa 3 do 4 projektne obveznice. Sad ćete možda smanjiti kamate? Ne, sad niste me slušali. Projektne obveznice, dakle, to su pitanje, dakle, energetske obveznice. To je pitanje turističke obveznice, koja mora nositi veći prinos nego što je prinos u bankarskom sektoru. Da potakneš građana, da jedan... To je realno, dobro, sad je realno, nerealno. Biće realno. Koliko je to realno? To je realno, to je naš plan. Mi ćemo ga napraviti. Dakle, ovako, ljudima moramo objasniti da ukoliko Kukuriku koalicija dođe na vlast, ako sam vas dobro shvatio, neće imati potrebu oročavati štednju na godinu dana po 4,8%. Nemate više 4,8. 4,8. Prekjučer je bila u Hypo banci.
pustite da nešto zna o tome. Dakle, nego će dobiti, gospodine Miloševiću, 10 do 12 u obveznicama u turističkom sektoru. To je jasno da je nerealno. Ali prvo da odgovorim na pitanje što se tiče privatizacije. Dakle, HDZ to je čini ove 2 godine, ova vlada, ali jasno napisao u izbornom programu. Dakle, nećemo prodaju nacionalnog bogatstva, odnosno nećemo privatizaciju strateške državne imovine, na primjer HEP, ali istovremeno i u ovo vrijeme, a sljedećih 4 godine svakako i dalje, želimo privatizirati dakle, te udjele, recimo u turističkim tvrtkama, zaista nije funkcija dakle, države da sa x% u hotelu ili hotelskom kompleksu, dakle da zapravo glumi poduzetnika. To je jasno da želimo, pa ne, ali gledajte. Pri kraju smo same emisije, imamo 2-3 minute, moram vas pitati, opet dolazimo na isto, ne opredjeljujem se za stranu, ali opet moram priznati da postavljam pitanje koje je gospodin Budimir cijelo vrijeme. Pitanje autocesta je prije svega pitanje zaposlenih u autocestama. Dakle, imamo 3000 ljudi koji tamo rade. Nije li zapravo ponižavajuće u startu da smo mi jednu cijelu braniteljsku populaciju stavili na posao koji zapravo rade automati? To je ponižavanje samog čovjeka. Ne, to prije svega, pa to ne možete tako Željko gledati uopće. To je istina. Da se čovjek svodi na posao koji radi automat. I da se 100 njih tuče za jedno radno mjesto. To je poraz ekonomske politike u Hrvatskoj. Prema njemu je onaj Charlie Chaplin iz modernih vremena kreativac. Ne znam zašto ste toliko negativni i nisam negativan, nego jednostavno govorim o jednoj činjenici zašto bi čovjek radio posao koji može raditi automat. Autoceste danas, ajmo krenuti od toga. Dakle, autoceste danas sa 3-4 milijarde eura investicija prije svega čine ključnu infrastrukturu koja danas je bitna za turizam. Taj turizam kada bi bio u funkciji 10-11 mjeseci, zašto postoji način i postoji potencijal kako omogućiti da naš turizam ne ovisi o lijepom moru i suncu samo 4-5 mjeseci. Dakle, i to smo napisali u programu. Što to treba učiniti da bi taj turizam... Dakle, onda bi u tom slučaju te autoceste naravno donosile veći prihod. To je prvo. Prije svega mislim tu naravno na autocestu. Ali zašto sad ne donose? S druge pak strane, molim? Zašto sad ne donese? A zato što je objektivno, dakle, naš turizam danas limitiran na pola godine. Naš turizam je limitiran na pola godine. Dalje, te iste autoceste naravno moraju imati funkciju u razvoju daljnjeg gospodarstva. Međutim, ali to su paralelni procesi. Dakle, kao što naravno treba poticati i domaće poduzetnike, ali i strane ulagače. Ključan trenutak kada će se pokrenuti greenfield investicije u Hrvatskoj stranog kapitala je završetak pregovora sa Europskom unijom. Zašto? Jednostavno je. Tko želi ulagati na tržište 4,5 milijuna stanovnika, govorimo o proizvodnji. Dakle, preduvjet je bio ući na tržište od 500 milijuna stanovnika. Ne samo to, nego tek kad smo u Europskoj uniji, naš geostrateški položaj koji je fenomenalan. Dakle, meni nije jasno zašto toliko zaziremo od nečeg što se zovu stranci. Reći vam jedan primjer. Uopće ne zaziremo. Da, recimo, ja sam osobno uopće ne zaziremo, Željko. Ne zaziremo. Dakle, ja sam osobno organizirao Međunarodni investicijski forum i poslali smo jasne poruke. Ja nisam govorio o nama. Kojim sektorima, sa HGK i HUP-om. Dakle, poslali smo jasne poruke. U koje sektore, dakle, turizam, energetika, proizvodnja visoke tehnologije. Ja nisam govorio o nama četvorici koji sjedimo ovdje, nego o naciji, razumiješ, jer mi malo zato što nismo komunicirali i sad ja to činim godinu dana i čini ova vlada. Dakle, treba komunicirati da novac prije svega stranci ne dolaze samo s kapitalom, donose nekakva znanja, nove vještine, nove ideje, otvaraju nova tržišta. Naši poduzetnici, pa ja sam ih barem tamo vidio 50 koji su na tom forumu uspostavili kontakte sa onima koji bi željeli ili ulažu u Hrvatsku, a spremni su otvoriti svoje tržište. Turske, Bliskog istoka, Ruske federacije i tako dalje. Sve su ovo lijepe riječi i onda nam se dogodi statistika nemilosrdna koji uvijek da je u godinu dana Crna Gora, koja je zapravo imala gospodarsku BDP, recimo ne veličine Zagreba, nego jednog žitnjaka 90. godina, primila u prošloj godini više investicija nego Republika Hrvatska. Relativno, ali je. Odmah ću ti odgovoriti. Ne, odmah ću ti odgovoriti. Nismo dobili ništa. Ne. Gle, prije svega mi nismo bili prisiljeni jer smo bili dovoljno financijski stabilni i država nije bila prisiljena privatizirati nacionalno ili stratešku državnu imovinu. Crna Gora je to učinila. Dakle, logično je da kad krećeš sa vrlo niske razine, kad si spreman privatizirati ono što mi nismo, dođeš ispred nas per capita. Govorimo per capita. Dakle, ne ukupno iznosu. S druge pak strane, Češka, Slovačka, Poljska od 3 do 6 puta u istom tom periodu je iza nas.
po stranim izravnim ulaganjima per capita. Ovdje moram spomenuti sad, mislim da su nam bitni trendovi. Ove godine prvih 6 mjeseci strana izravna ulaganja u grubo 500 milijuna eura, cijele prošle godine upola manje. Dakle, stvari se mijenjaju, ali stvari sve su procesi. Molim? To je upravo posljedica ove niske startne osnove o kojoj si govorio, je li tako i kod nas? Pa dobro, pad se desio u cijeloj Europi. Pad je bio brutalan. Struktura ulaganja u Hrvatsku je takva da se ulagalo u financijske institucije, u naftnu industriju, u farmaceutiku i to je to. Složit ćeš se da je... Ovako, gospodo, imamo samo 1 minutu. Očito da se najbolje ne snalazimo s upravljanjem zemljom. Sugeriraju nam svi da uzmemo MMF. Mađarska se nešto trsila da ga neće uzeti pa ga je otkantala, jučer ga je ipak pristala na to. Da. Zašto ne pozvati MMF? To je moje zadnje pitanje. Pa gledajte, to nije pitanje da li pozvati ili ne pozvati. Ako budemo vodili politiku kakvu sadašnja vladajuća koalicija i ova koja ima najviše šanse da dobije izbore po anketama, budu vodile, onda neće biti pitanje hoćemo ga pozvati ili nećemo, onda će on doći. Jer će kreditori izgubiti strpljenje prije nego smo. Ako mi budemo sami vodili politiku o kojoj mi govorimo u HSLS-u, da sami napravimo mjere koje trebamo, da reduciramo javnu potrošnju, da svedemo potrošnju. MMF? Pa gledajte, ali ja se ne bojim njega kao njega, ali postavlja se pitanje šta će ti država ako ti Brisel određuje politiku, a ako ti ekonomiju određuje Washington, zašto smo se borili za onu državu? To je jedno pitanje koje ćemo napraviti, jedan veliki okrugli stol, je li se isplatilo stvarati državu, ali se moramo odgovoriti. Nekima je, ali nažalost većini nas nije. Dobro. Od MMF-a je u Hrvatskoj stvorena babaroga. Dakle, vrlo jednostavno, o MMF-u pričaju ljudi koji jako malo znaju o njemu. A to je, MMF, Hrvatska je članica Međunarodnog monetarnog fonda, kao država. To je osnovna stvar. Druga stvar, nije to samo pitanje MMF-a, to je pitanje i Svjetske banke, i Europske investicijske banke, i Europske banke za obnovu i razvitak. Svi su dobro došli, ali da mi imamo svoj jasan program, ovo što mi kao Kukuriku koalicija imamo. Ovo što je Josip rekao, neće MMF sigurno doći, ga ne pozovete. Nema on takve nikakve ovlasti da će on doći sam po sebi. Dakle, ali mi će... Osnovali smo i Haški tribunal, pa nam se nije dopao. Dobro, ja govorim sada sa pozicije ekonomije. Dakle, da bi vi zvali sve ove institucije koje su nabrali, morate imati jasan, konzistentan program, znati kud i šta želite. To je osnovni stvar. A kad to znate, onda smo ove sve institucije dobro došli. Evo, za kraj, gospodine Miloševiću, zašto se pitanje suradnje s MMF-om postavlja kao pitanje nacionalnog ponosa, a ne jedne činjenice da ako sklopite aranžman s MMF-om ćete dobivati kredite po 2,5% kamate umjesto po 7-8, ako Bog da možda 10-11. Ne postoji besplatan ručak u 21. stoljeću. Ne postoji, ali postoji manja ili veća kamata. Tako i razlika u kamati uvijek ima svoju cijenu. Uvijek ćete ju platiti. Prema tome, upravo u vrijeme najveće svjetske krize, ponavljam, u protekle 2 godine, Hrvatska država, ova vlada je zadržala financijsku stabilnost, ozbiljnost prema kreditorima, zakonom o fiskalnoj odgovornosti koji se provodi od ove godine, smo jasno rekli zašto nam ne treba MMF. Zašto smo sposobni, dakle u stanju, upravljati vlastitom zemljom bez pomoći sa strane, pa ni financijskom pomoći. Dobro, to bi bilo sve za večeras, 1:15 pričamo, mislim da smo do toga dosta dotakli. Idete na drugo polovrijeme. Jesu li vam, što mislite, da li su izbori izvjesniji ili rezultat utakmice u Madridu? Rezultat kojih je izvjesniji? Ja sam siguran. Jedno i drugo prilično izvjesno. Jedno i drugo je prilično izvjesno. Pa vidjet ćemo. Vi vidim, gospodine Kovačević, nešto posebno ne uživate u toj prognozi. Pa ja mislim da smo mi na ovoj strani real ipak i onda je to puno lakše. Oni su realni, da. Ali... S medijskom pratnjom kako imaju zadnjih 6 mjeseci nije teško biti realan. Ja ću samo reći ne real, nego real. Mi igramo, imamo program kao Real nogomet. Real! Dobro. Vi ste real. Dobro, odlično je. Blago nama. Ja sam čitao 4 puta vaš program od korica do korica. Moram priznati da tamo apsolutno ništa nije konzistentno. Tamo ništa nisi razumio, moraš ovo naučiti prije ove. Hvala. Ekonomija. Za vašu informaciju. Unutar sat vremena, pazi, evo ovo je Kukuriku. Unutar sat vremena od svih pohvala do vrijeđanja. Pa nazad. Pa ja sam ti pohvalio da možeš još imati, ti si mlada čitač. Moramo reći publici, tu rezultat je 4:0, ali vi budete i dalje realni, to ste nemoguće. Hvala vam svima što ste bili gosti. Kukuriku HDZ 4:0. Izbori 2011. Daje se na znanje. Obavezno slušajte predizborno sučeljavanje u eteru